najbrže do cilja uz punionice Hrvatskog Telekoma. U današnjem strujnom udaru by Hrvatski Telekom govorimo o obećanjima Elona Muska i strahu europskih proizvođača za tržište. Čuli ste već zasigurno, Elon Musk opet se malo zaletio rekavši kako je spreman napraviti svoj novi roadster koji ubrzava do 100 km na sat ispod jedne sekunde. Da se malo podsjetimo, Rimac Nevera to čini za manje od 1,8 sekundi uz još 30 svjetskih rekorda za serijske automobile. A osim toga, Mate Rimac izazvan je na komentar kako se to može učiniti, ali samo ako se koriste potisnici. Da malo sad sve to prevedemo. Trebamo raketne motore koji bi bili uključeni do stotke, a zatim se isključe i hlade. Uzrok je jednostavan, naprosto je nemoguće gumom, ma kako dobra bila, prenijeti dovoljno okretnog momenta na tlo kako bismo se lansirali ispod sekunde do stotke. Možda Elon Musk zna nešto što svi mi ne znamo, ali to je jako malo vjerojatno. Ako ste ikada gledali super snažne dragstere, oni super ljepljivim gumama postižu impresivne rezultate, ali takve gume nisu legalne na cesti. Usto, voze i ubrzavaju na posebnom asfaltu koji je također prilično ljepljiv. Snaga nije problem, nje ima. I dok to podsjeća na bitku Titana, ostali proizvođači proživljavaju klasične strahove za tržište. Europski se razmišljaju udruživati kako bi jeftinije i efikasnije razvili nove električne platforme i konkurirali kineskim proizvođačima, ponajprije Bidu, koji su uhvatili opaki zamah. Za to vrijeme električni Fiat 500 sa 150 kila šarma napada Ameriku. Apple definitivno napušta ideju razvoja električnog automobila nakon što je uložio puste milijune. Tesla Cybertruck prema prvim ozbiljnim testovima uspijeva proći više kilometara od deklariranog dosega, a Cybertruck se bori protiv zime oboružan gusjenicama. Doduše, riječ je o tek tuningu nekolicine entuzijasta. Ukratko, stižu li nam raketni motori, stižu jeftiniji električni automobili, a Talijani ostaju Talijani. Kraljevi šarma, karaktera i automobilske ljepote.